Dobar večer i dobrodošli u još jedan Prime Time Previše. Idemo odmah s veselim vijestima i sa slavljenikom ovog tjedna. Ruski predsjednik Vladimir Putin slavi 70. rođendan i to uz četkiske svojih podređenih i molbu patrijarha Kirila svim laicima i svećenstvu da se mole za zdravlje vrhovnog čelnika Rusije s najdužim stažom nakon Stalina. Na vlast je došao posljednjeg dana 1999. Putin bi na svoj rođendan trebao biti na neformalnom samitu zajednice neovisnih država u Sankt Peterburgu, bivšoj predstavnici carstva koje je utemeljio Petar Veliki, koja je njegov rodni grad. Ponizni dužnosnici pozdravili su Putina kao spasitelja moderne Rusije, dok je ruski patrijarh zamolio vjernike da izgovaraju posebne dvodnevne molitve kako bi Bog Putinu podario zdravlje i dugovječnost. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Vladimire Vladimiroviću, sretan rođendan ti. A sad puši, puši da ugasiš rođendanske svjećice. Puši u tu buktinju, to je tvoja ovogodišnja torta i poklon. Kako ti se čini? Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. Nije to tako loše kao što izgleda, ali hajde Vladimire Vladimiroviću, sad puši i zaželi nešto, ali ništa preambiciozno ili grandomanski, tipa osvajanje Kijeva, malo skromnije nešto. Naprimjer, doživjeti 71. rođendan. Ne poskliznut se i ispast kroz prozor. Slučajno si ne otfikari čitavu glavu žiletom dok se briješ. Ili ne daj Bože neoprazno si ubacit novičok u čaj. Tako nešto. Male stvari. Jer kako reče Hank Scorpio u Simpsonima, od malih stvari se sastoji život. A i on dođe kraju i najmoćnijima. Ankica Tuđman, supruga prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, preminula je u 97. godini. Rođena u srpnju 1926. u Zagrebu, gdje se školovala sve do odlaska u partizane u proljeće 1944. Te godine upoznala i budućeg supruga Franju. Netom nakon završetka Drugog svjetskog rata u svibnju 1945. udaje se za njega. Iz Beograda, gdje su živjeli nakon što je Tuđman pred kraj rata premješten u vrhovni štab Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije, supružnici Ankice i Franjo Tuđman vraćaju se u Zagreb 1961. godine. Kao prva dama vodila je humanitarnu zakladu za djecu Hrvatske. Ne moram biti nepristojan i neukusan, nema nikakve zluradosti kod mene, ali moram reći da nas 3 milijuna i kusur stanovnika Republike Hrvatske, koliko nas je ostalo, očekujemo poziv na ostavinsku raspravu. Neka naša imovina je ostala kod Tuđmanovih, pa bi možda sad bio konačno red da to dobijemo nazad. Javni bilježniče, javi nam svima kad i gdje je ostavinska. Tko zna, možda i Hrvatsku dobijemo nazad, jer je Franjo za sebe i svoju stranku davno prisvojio uzvikujući da imaju Hrvatsku. Bosnu i Hercegovinu je, na primjer, Alija Izetbegović ostavio u amanet Recepu Erdoganu i to pored živog i zdravog sina Bakira, koji se onda na nekim izborima mora boriti za to vlasništvo nad BiH. I kako mu ide? Ja izgubio utrku za člana predsjedništva od strane 11 orki. Teško je bilo i očekivati da se da nadjačati 11 ujedinjenih stranaka. Da ih je recimo bilo 9, ne bi bilo dovoljno. Dakle, ja bi sam nadjačao 9 ili 10. Ali 11 je pak bilo previše. Kako očekivati da pobjednite 11 udruženih stranaka? Uz koji su strali, mislim, javna i tajna i neke ambasade, da ih u tome ohrabre. To je jako težak zadatak. I ne vidim zašto bi sami sebe kažnjavali. Dakle, da ih je bilo 9, ja bi ih svih 9 nadjačao. 11 nisam uspio. Izgubio sam od 11, znate. A evo, tu sam na dispoziciji ljudima u mojoj stranci, pa nek ovaj, o tome analiziraju. Stvar, znate, teško izaći protiv 11, pobijeti 11. Eto, jadan čovjek. Urotilo se 11 stranaka kontra njega. 11! 9 bi on lakoćom sredio, ali 11, pa nemoguće. Pa ko može pobijeti 11 stranaka? Niko. I podsjeća me malo na slavnu izjavu Antona Vrdoljaka kad je Hrvatska izgubila u vaterpolu od Savezne Republike Jugoslavije, pa je on kao predsjednik Olimpijskog odbora zaključio da smo mi s Jugoslavijom odigrali 7-7. Onaj osmi gol smo mogli zabiti mi, baš kao što su ga zabili oni. Tako je i Bakir pobjedio 9 stranaka, ali 2 su pobjedile njega. Da bar ima malo autorefleksije čovjek, pa da se zapita kakav je to političar i državnik
kad se 11 stranaka uspije oko nečeg dogovoriti, a to je da se njega pobjedi. Mislim, reće netko da je izgubio jer se previše Bošnjaka zaletilo da s**u Hrvate i glasaju za Komšića, a onda premalo za Bakira, no Komšić je pobjedio s 34.000 glasova prednosti HDZ-ovu Krišto, a Bakir je izgubio za više od 100.000 glasova. 100.000! Taman te dvije stranke koje su ga pobjedile. 9 stranaka je donijelo Bečiroviću jednako glasova kao i Bakiru, 190.000. Ali one dvije su donijele još 100.000. I taman je za toliko izgubio. Za mrvicu. Tako da teoretski, i da ih je glasalo više za Bakira, a manje za Komšića, mogli su izgubiti Komšić i Bakir. Još i Dodik da je izgubio u Republici Srpskoj, pa gdje bi Bosni i Hercegovini bio kraj? U nedjelju navečer se činilo tako kao da islužena lica odlaze u povijest, a da neki novi ljudi dolaze u BiH. Sad to što je Krišto samo lutka trbuhozborca Čovića, ali je novo lice. Do ponedjeljka je ujutro ništa od toga. Samo su se Bakira barem uspjeli riješiti. A i Dodik je na dosta neobične načine pobjedio. Naprimjer ovako je. I to me posjeća na epizodu Crne guje, kad je spomenuti na parlamentarnim izborima na jednom biračkom mjestu, bio jedini glasač. Ali zato dao 16.472 glasa. I tada je Crni guja zgroženom pripadniku medija objasnio da nije riječ o anomaliji. Ovo samo pokazuje koliko čvrsto vjerujem u kandidata. Tako i ovo s Dodikom. Ljudi jednostavno isporučuju više glasova nego li njih kao glasača uopće ima. Tako im je dobar Dodik. BiH ostaje i dalje komplicirani gordijski čvor, ali imamo i mi u Hrvatskoj teških problema. Naprimjer, ZG vrećice. Nema tko nije dao svoje mišljenje na tu temu. Netki od nas su u javnosti malo i ispali budale. Evo ja prvi, gostovao sam u jednoj emisiji i malo sam izgubio kontrolu nad sobom nakon poziva jednog gledatelja. Evo prijatelju, evo gledaj majmune, gledaj, ovo ti je Zova, gledaj, pokaži kamera vamo, gledaj. Evo ovo ti je meni žena samo večeras dala da potrošim, gledaj, vidiš, vidi, pokaži, evo ti izvoli, pasti j***o mater, puši majmune, pogledaj, nemaš ovo nikad ima, to su ti pravi, nisu falši, vidi ovo majmune, puši kurac ti mater, vidi ovo, ovo mi je lepeza magarče, 37 je godina, imam 300 emisija. Ali nastanu sad za koji vam je kurac svima? Je li moguće da se toliko energije, toliko pozornosti javnosti, toliko uzaludnih rasprava, nadmudrivanja i nadjebanja odigralo zbog vrećica? Vizualne usporedbe, eksperimenti s vodom, eksperimenti sa stiroporom, matematičke formule, geometrijski modeli, anonimci s interneta, TV voditelji, statističari, intelektualci i matematičari upregli sav svoj moždani kapacitet da razriješe taj problem koji, pored svih naših problema, izgleda kao da zbilja nemamo problema, ako je to problem kojem smo pridali toliko energije i pažnje. Pa kad sam se već uvukao u to sranje od rasprave, a ima onih anonimaca s interneta, matematičara, statističara, intelektualca i TV voditelja željnih rješavanja matematičko-geometrijsko-trigonometrijskih problema, evo jednog problema za vas. Zamislite da ste odgajateljica u vrtiću i državni pedagoški standard koji smo tobože ljeto sačuvali i na koji smo s ovog mjesta upozoravali da se sačuva. E, taj standard kaže da u jasličkoj grupi ne smije biti više od 8 djece na jednog odgajatelja. U Hrvatskoj se u 80% vrtičkih skupina to ne poštuje. Ponovno imamo 20 jasličara na jednog odgajatelja. I sad, evo matematičkog problema za sve zainteresirane. Ako odgajateljica uzme na prematalicu jedno dijete od onih 20 da bi mu promijenila pelenu, tko pazi na onih 19? Govorimo o 19 jasličara, iznimno nespretne, nesamostalne djece koja jedva hodaju, neuredno jedu i u pelenama su. Lako upadnu u nevolje. Tko pazi da im se ništa ne dogodi? Ima li među svim onima koji su rješavali najveći matematički problem u povijesti čovječanstva, ZG vrećice, ima li među njima nekih koji bi ponudili nekakvu formulu za ovaj problem? A?
Ima li kakav praktičan eksperiment? Imamo li nekakav model ili simulaciju rješenja? I ne zaboravite vrli rješavači problema da djeca geometrijskom progresijom uneređuju pelene i da odgajateljica mora jedno za drugim djetetom prematati. Cijelo vrijeme ih je 19-ero bez nadzora. To potraje. Da čujem. Pa nije valjda da su ZG vrećice bitnije od djece. Pa da do sad nisam vidio u javnosti veliku raspravu o uvjetima u hrvatskim vrtićima koja bi bila usporediva s raspravom o točnoj litraži jebik vrećica za smeće. I bi li neko sudjelovao u takvom eksperimentu u jasličkoj grupi? Da vidimo kako bi on to riješio. Ministar Fuchs, na primjer. Eto, njemu odgajateljice pošalju otvoreno pismo u kojem među ostalim upozoravaju i na ovakvu nimalo hipotetsku situaciju, a ministar hladno odbrusi da on nije adresa za taj problem, iako je on na vrhu sustava koji je odlučio da vrtići nisu njihov problem, nego problem lokalnih vlasti. A to što lokalne vlasti nemaju novca da riješe probleme, to se ministra nekako ne tiče. A moć izmjena zakona i novac za promjene su u njegovim rukama. I 4 sindikata i 5 strukovnih udruga zato organiziraju prosvjed 22.10. u 12.05 na Trgu Bana Jelačića u Zagrebu i to pod nazivom Želite li naš otkaz? Jer to je realnost. Ljudi masovno napuštaju tu struku zbog užasnih uvjeta rada i loših plaća. A mladi ljudi se ne odlučuju studirati taj smjer jer znaju da ih čekaju isti ti užasni uvjeti rada i loša plaća. Država u zadnjim izmjenama dozvolila da ljudi izvan struke mogu raditi u vrtićima, ali time ste samo napravili još posla za postojeće odgajateljice da moraju kontrolirati i popravljati za takvima, jer nestručne osobe ne znaju i ne bi smjele raditi taj posao. Bombardirate nas stalno s rekordnom turističkom sezonom u kojoj smo manje turista nego 2019. uspjeli opljačkati 20% više. Premijer se hvali milijardama iz Europske unije. Jumbo plakati se hvale da je Hrvatska dobila 9 milijardi eura iz proračuna Europske unije u idućih 5 godina. Pa dobro, gdje idu sve te pare? Zašto se to ne ulaže u vrtiće, u odgajatelje i tu djecu do koje nam je valjda više stalo nego do ZG vrećica? Na čije obrazovanje ide taj novac? Odustajanja nema. HDZ-ov Ante Bačić naumio je u ratnu školu, a na predsjednikove prozivke da kao saborski zastupnik na to nema pravo, odgovara pozivom. Ja ga pozivam da dođe s menom u školu. A dvojica u Magarećoj klub? Ne traje dugo, malo se treba žrtvovati, možda malo ranije digniti radi predavanja i svega toga, ali se može, uspit će biti predsjednik i otići par sati u ratnu školu, a vjerujem da će mu to puno značiti, da će puno bolje razumjeti. Ne samo zakon. Od koga prepisivati? Neće nikoga prepisivati, pa će učit ćemo zajedno. Koriste riječi kao što je kriminalne radnje, nisu poštovali zakon i takve stvari, što je po mom sudu užasno. O, pa da, dobri vojak Bačo. Legenda u već drugom mandatu u Hrvatskom saboru. Svi znaju Baču, poznatog saborskog oratora, čih nadahnutih govora i Filipika se ne bi posramile ni Kukuljević Sakcinski, ni Demosten Ciceroni. Baču nije čovjek samo od velikih riječi, nego i od velikih djela. Čovjek je s doktoratom. I to iz ekonomije. I to ne bilo koje ekonomije, nego poznatog instituta izvrsnosti za članove HDZ-a. Osječkog ekonomskog fakulteta. Ali Baču ni nakon toga ne želi sjediti besposleno po saboru, gdje i onako ne sjedi besposleno, jer, kako smo rekli, često stoji i drži govore tamo. No to mu nije dosta. I sad se hrabro baci u vojnu školu na račun državnog proračuna, e da bi izostajao s posla za koji je plaćen iz državnog proračuna. Pa gdje je problem? Bačić kaže da promovira vojno učilište i educira se kao voditelj izaslanstva sabora u parlamentarnoj skupštini NATO-a i ne vjeruje da će predsjednik naposljetku zaista povući poteze koje je najavio, no Zoran Milanović jučer je zvučao ozbiljno. Ako se ne povuku, prijavit ćemo ih i osobno ću zabraniti ulazak tim ljudima, takvim ljudima u prostorije Hrvatske vojske, jer to su oružane snage. Biće njegova slika tamo. Bez obzira što je član odbora za obranu. I
bit će naređeno i zapovjeđeno da ne može ući u vojarnu jer su kriminalci koji krše zakon. Saborski zastupnik kao dužnosnik nema pravo na ratnu školu, poručio je Milanović i prozvao i Gordana Jandrokovića i ministra obrane jer su takvu odluku potpisali. Banožić tvrdi suprotno. Odluka je tu, priča da će se nekom zabraniti ulazak u vojne objekte, prije svega to očekujem da zabrani upravo onim svojima najbližima koji kontinuirano upotrebljavaju vojne objekte za svoje relaksirajuće aktivnosti. Kada želi upotrijebiti da nešto u zakonu piše, onda upotrijebi samo taj zakon, a ne vidići onaj drugi zakon koji se isto odnosi na rad službe. To je u ovom slučaju. Eto, sad si dobio svoje Milanoviću. Odluka je donesena. Ima li jačeg argumenta u carstvu argumenata? Osim toga, Milanoviću, ti čitaš samo jedan zakon, zakon o oružanim snagama i po njemu se ravnaš, a Bane čita samo jedan zakon, zakon o obrani i po njemu se ravna. Samo kad se ti držiš jednog zakona, onda je to smiješno, a kad se Bane toga drži, onda je to briljantno. Ali nije vrijeme za svađe. Ljudi, veliki je rat u Europi. Ako briljantni mladi umovi HDZ-a i doktori ekonomije iz Osijeka žele nakon odgledanog Top Gun Maverika i sami se okušati kako je to biti vojni strateg, pa zar nekakvi zakoni o oružanim snagama i nespojivost s dužnošću saborskog zastupnika tome treba stati na kraj? Pa ne! Zašto se u ovoj zemlji uvijek napada ljude koji su poduzetni? Maslinar iz Šibenika Dane Škugor u trenutku uhićenja u aferi INA na računu je imao pola milijarde kuna, no imaju supruge poduzetničkog duha. Rada Škugor, trgovkinja tekstilom i potrepštinama za šivanje i majka prvooptuženog Damira Škugora, zaradila je milijune nakon što je kupila pa preprodala dugove Dalekovoda. Kupila ih je tvrtka Construction Line Smalte povezana s PPD-om Pavla Vujnovca. Gospodin Vujnovac poznaje gospodina Damira Škugora. Gospodin Škugor godinama je radio u energetskom sektoru, poznaje ga cijeli energetski sektor, pa tako i gospodin Vujnovac. Naglašavamo da gospodin Vujnovac nije vlasnik tvrtke Construction Line, već je njegova tvrtka posudila novac za transakciju kojom su kupljena potraživanja od tvrtke 3D Rada. S obzirom da su u tijeku istražne radnje koje obuhvaćaju tvrtku 3D Rada, u ovom trenutku nismo u mogućnosti komentirati detaljnije. Dane Škugor 500 milijuna, a Rada Škugor ni 10 milijuna kuna. Znači, ni u sumnjivim poslovima i korupciji nema ravnopravnosti među spolovima. Čekam reakciju pravobraniteljice za ravnopravnost spolova jer ovo zbilja nije u redu. Ono što je u redu je da gdje god čovjek danas da zareže, prije ili kasnije uz krv i gnoj nekako ispliva PPD i Pavao Vujnovac. Čovjek je zbilja diverzificirao svoju djelatnost. Nema gdje ga nema! Strah me i paštetu otvoriti. Zato sam siguran da oporba nije u strahu pokazati zube najbogatijem i najmoćnijem Hrvatu. Nešto drugačiji ton iz Domovinskog pokreta. Iz ovog objašnjenja i poslovnog odnosa koji je danas i jučer objavljen u medijima, ja apsolutno ne vidim ništa sporno. Naravno da me golica kako uvijek to neko ime, sad govorimo o gospodinu Škugoru, nije samo u INI, nego je, evo, kao što vidimo i u drugim tvrtkama. Inače, potpredsjednik Domovinskog pokreta s Vujnovcem je poslovao barem kroz jednu tvrtku, Pevex. A da financijske potpore i pozajmice PPD-a nisu strane, možemo se podsjetiti ako se vratimo u 2016. kada su kreditirali i HDZ. A, slatko. Sav jad i bijeda Penave i Domovinskog pokreta dođu na vidjelo kad se spomenu PPD i Pavao Vujnovac. Odjednom nema ništa sumnjivoga u tome da se gospođa što se bavi tekstilom u nekom trenutku eto otkupi dugovanja Dalekovoda, a zatim tvrtka povezana s prvim Penavinim društvom i Pavlom Vujnovcem jednog dana otkupi to od gospođe Škugor i vesela prodavačica tekstila zaradi 9,4 milijuna kuna. I eto, nema baš ništa sumnjivog u tome za našeg Penavu. Eto, baš se tako potrefilo da je baš gospođin sin upleten u jednu drugu plinsku muljažu, najveću plinsku muljažu u Hrvatskoj, ali samo bi zlobnici i teoretičari zavere vidjeli vezu između Škugora i Vujnovca, mada se oni znaju po Vujnovčevom priznanju, ali Škugora i onako svi znaju koji su u plinskom biznisu. Je tako, gospodine Vujnovac? Maki čize, hasta uno kolti malija. Lungi dem piblino tisa, slonto spastika alvano, jana da puno. Jel razumije ko hatovski, ovaj jezik džabe do hata? Ne, a? Da, nija. Evo, ne razumijem iskreno baš ni predsjednikove teorije oko ovog slučaja.
predsjednik Milanović vidi poveznice, a one, tvrdi, i u slučaju INE vode do ministra obrane Božića. Preko koje organizacije je rađena ta epohalna muljaža izvlačenja hrvatskog plina iz zarade veće od PPD-ove, veće nego što je pao Vujnovcima? Preko Vinkovačke. Da. Ko je predsjednik Vinkovačke organizacije? Bane. Ok, Zoki, jel se možeš ti jednom za sva vremena dogovoriti sam sa sobom? Je li Bane totalna kretenčina, padavičar u školi i doktorant Osječkog ekonomskog fakulteta ili kriminalni mastermind HDZ-a? Razumijem da mrziš Baneta, ali uskladi priču i odluči se. Je li budala ili genije? Ne može oko jednog pitanja biti jedno, a oko drugog drugo. Nisu svi podvojene ličnosti, kao ti. Neki su ljudi jednostavni, kao objašnjenje genijalnosti Rade Škugor. Ako se pita oporba dileme, ovo je sasvim sigurno novi krak afere INA. Umirovljenica. Tak jednog utrka ili srijede ujutro digne, radi popis za kupovinu, pa kao i svaki penzioner, otiće na plac, kupit će kavu, kupit će salatu i usput, evo, kupit ću malo dugovanja Dalekovoda. Evo, baš se sjetila da taj dan se kupi dugovanja Dalekovoda. Pa će ih kupiti za 12 milijuna kuna, a prodat će ih iskusnim biznismenima koje je pretekla za gotovo duplo veću cijenu. Eto, i sad se netko pita kako je Radin sin Damir Škugor uspio tako dobro preprodati plin iz INE. Nije mu to od Boga, nego od roda. Na mamu je sposoban trgovac. Kupit za malo, prodat za puno. Mamino zlato, pametno i sposobno. Pa kad ima mater tako poduzetnu, pa što će uz prodaju tekstila usput rasplitati konce otkupa dugovanja jedne tvrtke i onda ih u pravom trenutku prodati tvrtki s Malte? Pa kako onda Damir ne bi znao usput dok je direktor u INI iskoristiti geopolitičku situaciju u svijetu i dignut milijardu kuna? Samo j***a, ovo je Hrvatska. I jal je svuda, pa se sposobne i poduzetne razvlači po sudovima i antikorupcijskim vijećima. Odmah na početku saslušanja, koje je cijela država mogla pratiti uživo, nekad prvi čovjek JANAF-a Dragan Kovačević opisao je što se događalo u vladi 2018. na tajnom sastanku, kada je, kako kaže, počela propast Sisačke rafinerije. Za stolom se sjedli, dakle, magistar Plenković, doktor Ćorić, ja, dva savjetnika od predsjednika magistra Plenkovića za pravna pitanja, jedan za energetiku INE i predstojnica ili zamjenica predstojnika ureda, gospođica Tena Mišeć. Kako smo pristojni i sve tituliramo. Jedva čekam da bude neko saslušanje gdje ću ja biti tema pa da čujem magistar Zovak. Jedno je falio sa Tenom Mišetić, ona je isto magistrica, a i Bonto nalaže da se neudane žene koje su završile fakultet oslovljala s gospođa, a ne gospođica. Gospođa magistrica inače isto bila pozvana na antikorupcijsko vijeće, ali joj nekako draže u hladovini kabineta Ursule von der Leyen. Ali nastavite. Na stolu je bio, priča Kovačević, memorandum o izvozu hrvatske nafte na preradu u molove rafinerije u Mađarskoj. Dodaje i kako se tadašnji ministar gospodarstva Tomislav Ćorić premišljao oko potpisivanja. Doktor Ćorić je onako i hoće i neće i razgovor je to trajao. Ja sam decidirano rekao da ja jednostavno taj memorandum u takvom obliku ne mislim potpisati. Magistra Plenković je rekao doktoru Ćoriću da se s tim memorandumom ide. I taj memorandum je kao takav potpisan. Tako je, tvrdi Kovačević, ugašena Sisačka rafinerija. Nije nitko rekao direktno zatvori rafineriju Sisak, radi rafineriju Sisak, nego jednostavno kad si potpisao memorandum, to je u tom trenutku je bila rafinerija Sisak zatvorena. Magistri naređuju doktorima! Nečuveno! Zato se očito i neće kao doktor Ćorić da to potpiše, jer šta on ima slušat nekog tamo magistra Plenkovića. Ali se ipak pokorio, jer i ti magistri imaju nekog utjecaja, pa možda jednog dana složi njemu neku hladovinu od svih njegovih skandala, recimo mjesto viceguvernera u HNB-u. Inače, i doktor Ćorić je bio pozvan na saslušanje na antikorupcijskom vijeću, ali nije došao. Poslao je samo video ispričnicu. Riječima senjor Čenga iz Community-a,
dozvolit ću ovu ispričnicu. I što nam je lijepo ga još otkrio principijelni Kovačević koji i ne bi svašta potpisao, ali bi svakakve pare uzeo dok je bio šef Janafa. Osim ovih ozbiljnih optužbi, Kovačević tvrdi i kako su sve platili hrvatski građani. Transport nafte plaća MOL. Od Omišlja prema Mađarsku. Od Siska do Mađarske plaća INA, to je sa INA-om INA potpis. Sve INA je potpisnik, tako je. De facto, ako je INA plaćala dio spoja, kako ste sami rekli, to znači da su Hrvati platili da bi nafta išla u Mađarsku. Nisu. Ili su djelovali u plaćanju JANAF možemo i INA. U vrlo uskom tumačenju. JANAF i INA su hrvatskim sredstvima platili da bi se hrvatska nafta iz hrvatskih bušotina izvezla MOL-u da bi mađarske rafinerije mogle raditi, a da se hrvatska rafinerija zagasi. Meni dovoljno. Meni nije dovoljno, jer osim što smo im platili da im prevezemo svoju naftu, na kraju im plaćamo i završni proizvod koji točimo u svoje aute. Ima li ikakvih troškova za taj MOL uopće, a? Možemo li vam još nekako pripomoć, Mađari, a? Hoćete nam oprostiti što ste nas tukli? Kako kolonialističko ponižavanje? Pa li mi uopće postojimo kao država ili je Hrvatska najobičnija mađarska kolonija kao što je stoljećima bila? Siguran sam da predsjednik najveće mađaronske stranke misli da nije to tako kako se čini iz ovog svjedočenja. Plenković sve optužbe odbacuje. Niti sam ja naredio da se potpisuje memorandum, niti sam ja naredio, kad takve nebuloze smo gledali neki dan u medijima, da se zatvara Sisačka rafinerija. Memorandum između dvije kompanije je komercijalni ugovor između Janafa i INA-e. Jedna kompanija je zaradila, druga je smanjila gubitke. Poslovne odluke o tome da li će raditi ili ne raditi ili se transformirati Sisačka rafinerija su odluke INA-e kao kompanije. Ma to su odluke INA-e kao kompanije, pa nema to veze s vladom koja postavlja ljude u upravne i nadzorne odbore te iste INA-e. Dvije firme se dogovorile i mi s tim nismo imali ništa. Evo poslušajte u ostalom priopćenje INA-e. Evo, prije nego što nastavimo sa vijestima, INA poslala je priopćenje reagiranje na antikorupcijsko vijeće Hrvatskog sabora. Ukratko kaže, zbog teza koje se u javnosti provlače, željeli bismo naglasiti da u zaustavljanje prerade u Sisku te prodaje nafte na tržištu isključivo poslovna odluka kompanije koju su podržala oba većinska vlasnika. Rafinerija u Sisku je bila neprofitabilna godinama, a s obzirom na današnja kretanja zajedno s Riječkom rafinerijom stvarala bi gubitak veći od 1,5 milijardi kuna godišnje. Eto, i sama INA kaže da su sve s gašenjem rafinerije i prodajom hrvatske nafte podržala dva većinska vlasnika, MOL i Hrvatska država. Što znači da nije to bila samo odluka kompanije, nego da je to država ipak blagoslovila. Što je točno ono što je i USKOK-ov usumnjičenik Kovačević tvrdio, a u suprotnosti je s onim što tvrdi USKOK-ov neusumnjičenik Plenković, koji već dva saziva sabora duguje svoju većinu USKOK-ovim osumnjičenicima i optuženicima. Prije Saucha i Bandić, danas Milošević i... Što ćemo sad premijeru, a? A znam, treba napast INA-u. Zar ćete vjerovat priopćenjima tvrtke u kojoj se događa velika korupcija i krađa plina? Buuu! Da, ta INA je zbilja ukleti Holandez za predsjednike HDZ-a. Sanader, Karamarko, a sad Plenković. Ali evo premijeru, ako dođe do najgoreg, učite od najbolje kako se oprati od krivnje. Po treći puta obrana od istih optužbi. Ivo Sanader u ponovljenom suđenju za ratno profiterstvo negira krivnju. Nisam počinio ovo djelo koje mi optužnica stavlja na teret. Ono što je zapravo htio reći je, nisam se opteretio s onim za što sam optužen i što sam počinio. I to je nekako navada svih predsjednika HDZ-a. Nitko od njih se nikad nije opterećivao savjest sa stvarima koje su počinili. S tim da ovdje Sanadera gone za stvari koje je počinio dok je bio obični HDZ-ovac 90-ih. Zbog ratnog profiterstva. Za koje još nikoga nismo uspjeli osuditi. Suđenje za ratno profiterstvo s početka 95. omogućio je zakon o nezastarijevanju, no do sad su takve predmete, uglavnom posebno nakon odluke Ustavnog suda, niži ili viši sudovi prije ili kasnije rušili. Priznaju to i u tužiteljstvu. Stvar je tvrde nejasnih odredbi zakona za kojeg inače kažu da nije ispunio svrhu. Ja i dalje vjerujem da je moguće u ovom predmetu dobiti osuđujuću presudu.
ne znam što bi vam rekla o tom zakonu. Za sada je on ostao mrtvo slovo na papiru jer nemamo niti jednu pravomoćnu presudu već od 2011. od kad je stupio na snagu, a to govori dovoljno. Pa to je bar jasno zašto je tako. Da počnemo suditi za ratno profiterstvo, pola ekonomije bi moglo završiti u zatvor. Jer tih godina, početkom 90-ih, nije se znalo gdje počinje slobodno tržište, a gdje završava ratno profiterstvo. Tada se pekao zanat kojem danas svjedočimo kad ne znamo gdje počinje naftna kompanija INA, a gdje završava HDZ. Laku noć.